Invalidnost, urođena ili stečena, problem je na koji se mora naviknuti i pronaći način kako olakšati život. Kod djece koja su svakako najosjetljivija, prevazilaženje ovog problema daleko je teže, kaže Sanja Živković, predsjednica Dobojskog udruženja za pomoć djeci sa posebnim potrebama. Svaki invaliditet je težak za sebe, težak je za osobu koja ga ima, težak za porodicu, jer treba da nauči da se s njim nosi i kako da mu pomogne. Zahtjeva zaista izuzetne i fizičke i psihičke, a i financijske napore da se takvoj osobi pomogne i da se uradi maksimum, da se omogući postizanje i davanje njenih mogućnostima. Kada govorimo o djeci sa poteškoćama, moram da kažem da nam veliki problem predstavlja školovanje u svim segmentima ove populacije, posebno kad su u pitanju djeca koji imaju određene mentalne deficite, gdje je način školovanja, pogotovo kad je u pitanju školovanje u srednjim školama, nije do kraja izdefinisan. Ratni vojni invalidi svakako su najbrojnija kategorija, a ni njihovi problemi nisu u potpunosti riješeni, iako se često u javnosti pokušava prikazati da je tako. Imamo dosta problema, to mogu reći u cjelini kao invalidi, kad je riječ o ortopedskim pomagalima. Tu ti je, ja ne znam ko je to određivo, ali to nizbliza nije ono što treba biti. Recimo jedne štake podlakatne je tamo stavilo 8 godina da one eto kao treba da traju, pa ne znam ja, banjsko liječenje 5 godina pa da ideš ponovo, pa ne znam ja, mislim da tu ljudi pojedini za svog života neće otići u banjsko liječenje ni jedan put. Na osjetljivosti jednog društva na probleme lica sa invaliditetom praktično se vidi koliko je to društvo zrelo i koliki je civilizacijski stepen dostiglo. Kod nas se očigledno još mora raditi po tom pitanju.